ima svega prijedno čovjeku koji ne znam zadužio tekstom znanost, a naša zaposlenika tekstom tehnološkog fakulteta i Hrvatskog inženjerskog saveza tekstilaca. Prostor Miroslav Srbljak, rođen u Zagrebu 25. listopada 1942. godine. Strojarstvo i ugradnje, tekstilni smjer u Zagrebu, završio je 1969. godine. 1981. godine magisterij iz područja tekstilne tehnologije. Analiza parametara koji utječu na kvalitetu odvijanja procesa pletenja na kulinim strojevima na Fakultetu za rodoslovlje i tehnologiju na Sveučilištu u Ljubljani u Sloveniji. Od područja znanstveno istraživačkog rada može se istaći profesorom sljedeći opus. Primjena dimenzionalne analize u tehnologiji pletenja. Frekventna analiza u kulinom pletenju. Svojstva pređe i njezin utjecaj na strukturne karakteristike pletenih proizvoda. Zakupina na Rockland Community College u New Yorku na sveučilištu u Americi i 1979. godine od tvrtke Dubai u Švicarskoj. Profesor dr. znanosti Miroslav Srbljak bio je član, odnosno predsjednik Hrvatske sekcije Međunarodnog udruženja tehnologa za pletenje, član izvršnog odbora Međunarodnog udruženja tehnologa za pletenje, dugodišnji član Hrvatskog inženjerskog saveza tekstilaca, član izvršnog odbora Hrvatskog inženjerskog saveza tekstilaca, a izboru trajnog zvanja redovitog profesora od 11.1.2005. godine. Dragi dekani, odlično vodite ovaj fakultet, naš tekstilno-tehnološki fakultet, ali nemojte previše uzmati za srce. To vam kaže kolega Miro, to je onako više rekao i srca. I to sam... Moram biti nastavnik državu postavljeni iz pretenja, da bi se gledali telegram sučetis koje će vam pročitati. Povodom smrti našeg suradnika, kolege, prijatelja, profesora Miroslava Srbljaka, izražavamo iskrenu sučet svima na Tehnološkom fakultetu u Zagrebu. Kolege i prijatelji iz Odeljka za tekstilstvo narodno Goslavnom tehničkog fakulteta Ljubljana. Riječi u svom govoru se zavrniti na njihov zajednički dugodišnji rad, kroz ovih proteklih 34 godina, kroz Srbljaka.